vijestima pogledajte. Fotokino videoklub Zaprešić dobitnik je plakete Unike 2012 za poseban doprinos filmskom stvaralaštvu. Da su zaprešićki filmaši među najboljima u Hrvatskoj nikome nije nepoznanica. Nove nagrade i priznanja pristižu sa svih strana, a posljednja u nizu je plaketa Unika za 2012. godinu. Uručena im je na jučer zatvorenoj 44. reviji Hrvatskog filmskog i video stvaralaštva u Đakovu za izuzetan doprinos u organizaciji, obrazovanju i popularizaciji filmskog stvaralaštva u Republici Hrvatskoj. Unika je inače organizacija neprofesijskih filmskih stvaratelja, a ta zlatna plaketa se dodjeljuje svake godine, da li klubu ili pojedincu. Nama je ove godine ona uručena za izniman doprinos u organizaciji, obrazovanju i radu, kako i našeg kluba, tako i suradnje, međunarodne suradnje sa vanjskim festivalima i ostalim klubovima i udrugama i društvima u Hrvatskoj. Ova plaketa mnogo im znači jer je dokaz njihova rada, truda i predanosti. To nam je u stvari priznanje da smo radili dobro cijele 2012. godine i naravno nadam se da ćemo raditi tako i dalje. Obavještavaju se svi umirovljenici s prebivalištem na području grada Zaprešića da će se jednokratna potpora za 2012. godinu u iznosu od 100 kuna isplaćivati putem pošte tijekom prosinca. Umirovljenici koji ne prime potporu do kraja godine imaju pravo na isplatu u prostorijama grada najkasnije do 15. siječnja 2013. godine, a dodatne informacije mogu se pronaći na službenoj stranici grada Zaprešića. 27. studenog u pastoralnom centru Crkve Svetog Ivana Krstitelja održat će se tribina pod nazivom Dijabetes danas. Tribina počinje u 18 sati, a gosti će moći besplatno izmjeriti šećer u krvi i dobiti niz korisnih savjeta. U susretu 18. kola prve Hrvatske nogometne lige 30. studenog Inter Zaprešić dočekuje Split. Utakmica počinje u 16 sati. Do 30. studenog u Gradskoj knjižnici otvorena je izložba dječjih radova vezanih uz recepciju književnog dijela Pipi Duga Čarapa. Udruga Outsider 30. studenog otvara renoviranu veliku dvoranu stradalu u poplavi. Nastupaju bendovi Super Gljive i Prazna Lepinja. Idući dan na kubanskom partiju nastupa bend Ticket to Cuba. Tradicionalni festival akustične glazbe FaFest održat će se 1. prosinca u 20 sati u kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta. Ovogodišnji gost je Rade Šerbeđija s orkestrom Zapadni kolodvor. Dio prihoda od ulaznica ide za školovanje mladog violinista iz Marije Gorice, Marka Glogovića. 2. prosinca u 16 sati u Pučkom otvorenom učilištu Zavičajno ekološko društvo Zaprešić organizira tradicionalno paljenje prvog adventskog svjetla i adventski koncert. Do 7. prosinca u Gradskoj knjižnici možete pogledati izložbu slika Drage Jančića.